Yes, give it to me. Da se trudite kako isplatio, sinoć se uvjerila Neda Parmać, kojoj su naporne pripreme donijele prvu pobjedu u šou. Zapravo nisam znala koliko će mi biti naporno plesati i tu koreografiju koju ona izvodi na spotu i pjevati. Mislim, nije pjesma ni prelaka, moram priznat. Međutim, gledala sam neke njezine live nastupe i ona se dosta štedi, a to TLZP ne trpi. Ovdje nema štednje, ovdje imaš jednu pjesmu i te 3 minute, to ono svaki put nam je Eurosong, kužiš. A pripreme za ovaj Eurosong dodatno je zakomplicirao Nedin perfekcionizam. Je, definitivno. I to je nešto što mi je uzrokovalo puno, puno problema u životu. Jako često čujem od strane svoje obitelji da je ono, zezaj se, ono, ne možeš fulat, nisi totalni tudum, ne može ti to loše ispast, odi se zezati. I evo, moram priznat da sam se počela zezati. I zezanje je urodilo plodom. Imamo pobjednicu! Imamo pobjednicu! Neda Parmać, pobjednica 7. epizode! Igor i ja smo ovu koreografiju vježbali danima. Neki pokreti mi nisu sjedali odmah, pa bi ja uvijek odala po kući i radila. Tako da sam stvarno, fakat sam se trudila da to izgleda što bolje i što uvjerljivije. Probe je preselila i u svoja 4 zida, gdje je glavna mentorica bila kćerkica Adriana. Samo da znate, ona zna svaku pjesmu koju sam dobila od početka do kraja. Zašto? Zato što jedna mora to slušati po cijele dane. Ono što najviše voli do sad je Con Calma. I znači, ja znam da ti si drag, onim svojim dječjim glasom. Ali najviše od svih pjesama joj se sviđa Con Calma. I zna, nećete vjerovati, skoro cijeli rep. Stoga smo to na licu mjesta i provjerili. Ona je baš jako, jako ponosna i onda počela ljudima govoriti, ej Bog, meni je mama Neda Parmać. Jako je ponosna i voli doći tu na set i voli se družiti sa ekipom i voli naravno to snima TikTok. Ovo je super prostor za TikTok. Ajde. To je to! Mislim da gljiva ne mazi previše mene. Gljiva ne mazi previše ni Lanu Klingor. Mislim da smo nas dvije zapravo najviše fasovali od gljive. Ostali su dobro prošli, evo, moram priznati. Ne smijem biti nezadovoljna. Dobila sam par transformacija koje su obilježila ovaj TLZP. Rekla bi da je Tereza, ona stvarno za mene bila to i što se tiče vjerojatno sviju. Za te umrijeću i sve dok živim od tebi pjevat ću. Stavimo li na stranu frustracije uzrokovane gljivom i njezinim odabirom, ne da muku muči s još jednom stvari. Najviše me frustrira to što ne mogu zvučati kao frajer, što bi stvarno htjela. Ono što nisam znala da mi dobro ide je da izgledam kao frajer. Znači, kad imam muške transformacije, pa kad se uspijem unijeti u lik. No ženske su je transformacije ipak draže. Uostalom, upravo joj je jedna takva i donijela pobjedu. Neda kao florista!